Pozdrav svima, lijepo je biti ovdje, lijepo je vidjeti podjednak broj muškaraca i žena koje ovo prate. Ja ću malo govoriti o ženama u vremenu, ali onom segmentu žena koje se dotiču gospodarstva. Ako bi o tome i na taj način govorili, svakako bi trebali napraviti jednu crtu. Crtu od do industrijalizacije Istre i od industrijalizacije Istre nadalje. Znači, do same industrijalizacije Istre, koje mnogi govore da je počela 1856. godine, kada je udaren prvi kamen temeljac na arsenal pulski, bile su žene uglavnom poljoprivrednice, bile su mljekarice, babice, eto, radile su kućanske poslove, pastirice i tako dalje, one ruralne. U urbanom području bile su, recimo, bilo ih je malo, ali od značajnijih možda neke umjetnice, ili su se rodile tu, ili su živjele ovdje i tako dalje. Nema ih puno, možda Carlota Grizi, kažem do onog razdoblja. Poslije je bilo nečeg malo više, ali sigurno ste o tome čuli. Što se desilo 1856. već sam vam rekla i kako je dalje tekla povijest tog ženskog zapošljavanja, ženskog poduzetništva. Već je 1872. u Puli otvorena tvornica, u Rovinju otvorena tvornica duhana. Što je bilo specifično u tome s obzirom na žensko poduzetništvo? Za zamatanje duhana bile su potrebne vješte ženske ruke i pozvane su tabakine. Tabakine koje su zamatale, koje su osim toga dobivale stalnu mjesečnu plaću, koje su nosile stalan prihod doma, pazite, u uvjetima kada je glava obitelji živjela od poljoprivrede, gdje je jedan put suša, drugi put pada kiša, gdje je glava obitelji bio ribar, gdje je ponekad ulovio ribu, ponekad nije, kao i danas. Te tabakine poslije su bile i u Puli, Puli je bila tvornica duhana. Dakle, bilo je tih žena koje su se bavile i drugim djelatnostima, pogotovo u arsenalu što se tiče šivanja i tako dalje. To je bilo toliko već masovno u tadašnjoj Habsburškoj monarhiji da je čak izašlo podosta zakona koji su štitili rad žena i male djece. Ja sam tu priložila jedno od tih zakona. I što se desilo? Dalje, uvijek govorimo o razvoju proizvodnih snaga i proizvodnih odnosa. Normalno, tekla je ta kvaliteta u zapošljavanju i broj osoba u zapošljavanju, pogotovo žena. I samim tim rasla je i samopouzdanost i ekonomska nezavisnost tih žena i polako dolazimo u početak 20. stoljeća. Počeli su već mali obrti, modistice su se zvale, trgovkinje, ali je bilo isto tako i proizvođačica. Zamislite koliko. 1910. godine na prvoj istarskoj provincijskoj izložbi bilo je oko 350 izlagačica. Dakle, 317 čini mi se proizvođačica čipki, žene dalje koje su radile umjetničke radove od kovanog željeza, žene koje su šivale i tako dalje. Pazite, koje je to vrijeme? To je bilo prije 100 godina i više. I svejedno, to je bila veliki korak u emancipaciji žena. Isto tako rasla je naravno i svijest o jednoj socijalnoj ravnopravnosti i nikako ne smijemo zaboraviti našu slavnu Giuseppinu Martinucci, koja je jedan od preteča socijalističkog pokreta, dakle određene rodne socijalne ravnopravnosti. O tome smo sigurno puno čuli. Dolazi Prvi svjetski rat, ulazimo u međuratno razdoblje. U tom razdoblju već su se počele objavljivati reklame namijenjene ženama, ali isto tako i reklame koje su uz pomoć žena nastojale nešto prodati. Dakle, u ovom našem tu iza slajdu vidite kako se vješti trgovci obraćaju milostivoj gospođi kako bi ona nešto kupila ili nagovorila muža da nešto kupe. Dakle, žena je postala i kupac određenih proizvoda.
Između dva rata nastala je u svijetu, govorim o razvijenom evropskom svijetu i Americi, potreba da se poduzetnice i poslovne žene udruže i da jačaju tu svijest o potrebi donošenja određenih zakona koji bi štitili određene sociološke i biološke specifičnosti žena. Nastale su udruge poslovnih žena. Jedna od njih je osnovana 1930. godine, otprilike kad i Liga naroda. Ta udruga je udruga koja danas postoji u Hrvatskoj i čija sam ja predsjednica. Kao što rekoh, žene su bile mamac za kupnju i to se isto preselilo i u istarskom ambijentu, pa vidite, tu sam vam dala nekoliko primjera. Interesantno, zar ne? Što se dalje desilo? Nastaje opet u tom vrlo kratkom periodu još jedan rat. Poslije rata dolazi socijalistički sustav. Naravno, ustavom je zagarantirana rodna ravnopravnost žene i muškaraca i u proizvodnji, i u rukovođenju, i u politici, i u svim drugim segmentima života. Žene su imale godinu dana plaćenog porođajnog dopusta, da ne idemo tako dalje u sve skupa to, ali je podignuta visoka razina socijalne ravnopravnosti i ponosno možemo kazati da smo bili jedno od najrazvijenijih zemalja u svijetu i dan danas se do dolaska Obame na vlast, u Americi su žene imale za isto radno mjesto 25% nižu plaću. Zamislite to. Dakle, nakon Drugog svjetskog rata žene ne samo da su ustavom imale zagarantirana prava, nego su i bile birane na rukovodeća radna mjesta. Evo, ja samo vadim primjere iz Istre, nigdje drugdje. I dolazi do Republike Hrvatske. Kaže jedan stari pjesnik, da li će sloboda pjevati o sebi onako kako su sužnji pjevali o njoj? Odnosno, dobile smo punu slobodu. Nastala je pretvorba i privatizacija. Od prethodnih 280 tvrtki koje je bilo u Istri, sad ih ima 8000. Onda možete zamisliti koliko je, a isto toliko i obrta, 8-9000. Se skupa skoro 20000 poslovnih subjekta. 1/3 svega toga je u vlasništvu žene. Zašto ih nema više? Govorimo o slobodi. Hoće li sloboda umjeti pjevati kako mi pjevamo njoj? Da, možeš otvoriti tvrtku. Možeš raditi što god hoćeš. Imaš mašinu za pranje, imaš mašinu za sušenje, sve suvremeno, odnosi familijarni su suvremeni, zakon te štiti i tako dalje. Postoji nešto što se zove 24 sata. To je svima jednakopravno dato. Ti svoj dan moraš podijeliti na 24 sata. Dolaze mi vrlo često žene sa velikim osjećajem krivice i kažu, jao, što da radim? Želim biti savršena majka, želim biti savršena domaćica, želim biti doktorica znanosti, želim uspjeti na poslu, prodati fantastičan proizvod jedinstveno i tako dalje. Ma šta da radim? Ja nemam vremena da napravim sve ono što bih htjela i što je u mom biću. Pa ja kažem, dobrodošli u klub. To je stvar koja tišti žene već toliko stoljeća, a sad pogotovo dolazi do izražaja. Šta ćemo napraviti? Trebamo napraviti jedan kompromis slaganja samih poduzetnica, same institucionalne podrške i vaninstitucijske podrške koje se zovu udruge. Znači, udruge su spona između institucija kao što je HGK, HOK, MINPO, MINGO, dakle ministarstva, različite agencije itd., banke itd., koji daju vrlo povoljne kredite i vrlo povoljne poticaje za poticanje ženskog poduzetništva s jedne strane, i udruge koje osluškuju sa druge strane kako žene dišu, što im je potrebno. I one balansiraju između institucija i van institucija. Pa kako sve skupa se to dešava u Puli, u Istri?
Pa lijepo. Formirane su udruge, jedna, a ima ih još, koja ima osnovni cilj. Komprimirano nuđenje informacija poduzetnicama. Znači, umjesto u klasičnom sustavu, kada se želi sklopiti posao, pa jedna ekipa, dečki, sjedne za stol, igra briškulu i negdje oko pola noći sklope ugovor. Žena to nema vremena, u 4 sata mora dignuti dijete iz vrtića, mora skuhati ručak, ovo ono, bez obzira što je ravnopravnost, ali biološki sad zove. Mi to osjećamo, to nam niko ne naređuje. A želimo jedno i drugo. Što ćemo napraviti? Osnovat ćemo udrugu gdje ćemo dobiti komprimirane informacije, gdje ćemo se umrežavati, što kažu u svijetu networking. I to je to. Ta udruga postoji, ona je spoj između jednog i drugog. Mi imamo nekoliko projekata. Posebno se ponosimo što imamo Lobbying for Shopping. To je znači jedna kultura kupovanja i preferiranja proizvoda i usluga koje su izričito u vlasništvu roba ili usluga žena poduzetnica. Imamo predklasterizacijske procese. To su procesi gdje se žene udružuju, ali baš mikro poduzetnice, u cilju zajedničkog nastupa na tržištu. Naravno, svaka ima svoj žiro račun, ali ipak uspiju na neki način ušparati na vremenu, ušparati na informacijama, ušparati na lobiranju. Naravno da se to odražava i na njihove međusobne poslovne odnose. Svi ugovori, predugovori, budući poslovni odnosi nastaju puno jednostavnije, puno kreativnije i nema se osjećaj da se izgubilo onoliko vremena kao što bi se inače izgubio udruživanjem u takve networking organizacije. I eto, šta da kažemo na kraju. Da li ući u biznis ili ne za jednu ženu? Ako imaš onaj poriv da želiš biti samostalan, da ne želiš više biti gazdarica, da neko bude gazdarica tebi, nego da ti želiš biti sama sebi šefica, da želiš prezentirati nešto novo, da možeš raspolagati svojim slobodnim vremenom, da možeš voditi ured od kuće, idi u to. Ali, prethodno, educiraj se, educiraj se, educiraj se. Izaberi ono u čemu si najbolja. Slušaj, čitaj, informiraj se o onom što ti kažu institucije. Ima masu poticaja za žene, masu, neiskorištene. I pritom te vam reći da Istra, paradoksalno ili ne, jedna od županija gdje se manje koriste poticaji za žene poduzetnice. Dakle, to treba iskoristiti. I naravno, budi dio neke udruge, bilo koje, koja skuplja lobiranje i komprimirane informacije, jer ti to možeš. Jer zapravo ljepota je u slijeđenju svojih vizija. Trebaš slijediti svoje snove i sigurno ćeš u tome biti najbolja. Hvala lijepo.